Inteligentni, radišni, poslušni i prije svega potpuno odani pas njemački ovčar je kućni ljubimac koji vas nikada neće iznevjeriti. Ovaj prekrasni pas čuvar je idealan za dresuru i rad. Želite li vidjeti slike i karakteristike njemačkog ovčara? Top 8 najvažnijih karakteristika njemačkog ovčara. Prva karakteristika, karakter. Karakter njemačkog ovčara je idealan za psa čuvara, radišnog psa te za dresuru. Njemački ovčari psi su odani, oprezni, radišni, poslušni, uvjereni, hrabri i pametni. Iako slove kao najbolji radišni psi, oni su zapravo i super kućni ljubimci koji će hodati za vama, štititi vas i nikada vas neće iznevjeriti. Da li njemački ovčar pas često laje? Ovi psi ne spadaju u tihe pse. Dakle, uvijek su na oprezu i laju kao znak komunikacije kada vide prijetnju, ali ovaj oblik lajanja nije problem. Ako im je dosadno, tada laju prekomjerno i lajanje prerasta u problem. Kako se ponašaju prema djeci? Njemački ovčar pas je odan i nastojat će zaštititi sve članove obitelji, uključujući i djecu. Izuzetno su prijateljski nastrojeni prema djeci, te kao takvi odlični za obitelji s djecom. Je li njemački ovčar pas agresivan? Iako su zaštitnički nastrojeni i oprezni psi, za njemačke ovčare se može reći da nisu agresivni. Jednom riječju radi se o psu koji je sumnjičav prema strancima, ali ne i agresivan. Stranci teško zadobiju njegovo povjerenje, ali jednom kada ga zadobiju bit će najodaniji pas na svijetu. Agresivnost pokazuju jedino ako nekog percipiraju kao opasnost. Ukratko, njemački ovčar pas je lijep, odan, radišan i izuzetno inteligentan kućni ljubimac. Druga karakteristika, koliko dugo živi njemački ovčar pas? Njemački ovčar psi žive 8 do 12 godina. Treća karakteristika, briga. Njemački ovčar psi su energični i zahtijevaju dnevne fizičke i mentalne vježbe. Iako će njemački ovčar pas biti najsretniji kada je s obitelji u kući, bilo bi dobro da posjedujete dvorište gdje bi ovi psi mogli trčati, hodati i igrati se. Uz fizičku aktivnost ovi psi zahtijevaju i mentalnu, odnosno dresuru. Najviše preferiraju vježbe agilnosti i poslušnosti. Četvrta karakteristika, dresura njemačkog ovčara. Njemački ovčar pas je izuzetno inteligentan, poslušan, odan i radišan, te kao takav pogodan za dresuru. Ovi psi su koncentrirani tijekom dresure i lagano ih je dresirati. Dresura njemačkog ovčara zahtijeva poznavanje tehnika dresure pasa, poslastice i pohvale i dosljednost. Dakle, ako započinjete dresuru u dobi štenaca te budete dosljedni, tada nećete imati nikakvih problema s dresurom ove pasmine pasa. Peta karakteristika, težina. Mužaci njemačkog ovčara teže od 30 do 40 kg. Ženke njemačkog ovčara teže od 22 do 32 kg. Šesta karakteristika, visina. Mužaci odraslih njemačkih ovčara visoki su oko 60 do 65 cm. Ženke njemačkih ovčara narastu oko 55 do 60 cm. Sedma karakteristika, jesu li njemački ovčari skloni bolestima? U pravilu radi se o zdravim psima. Ipak, potrebno je obratiti pozornost na simptome miopatije, displazije kukova i nadutosti. I osma karakteristika, hrana za pse. Odabirom kvalitetne hrane za pse, vaš će pas njemački ovčar biti zdrav i ujed. Budući da su njemački ovčari aktivni psi, nisu skloni prekomjernoj težini, ali nedostatak aktivnosti i visokokalorična hrana rezultirat će povećanje mase. Savjetujem da pripazite na dnevni unos kalorija te da hranite psa s kompletnom i balansiranom prehranom kako bi hrana zadovoljila pseće nutritivne potrebe. Ukratko, njemački ovčar pas je dobar izbor za psa čuvara, radišnog psa i obitelji koje traže izuzetno odanog i dobrog psa. Popularna su pasmina pasa u našim krajevima, ali i u svijetu zbog svog lijepog izgleda i izuzetno dobrih karakteristika za čuvanje i dresuru. Njemački ovčar pasmina pasa nalazi se na ljestvicama top 10 najpametnijih psa na svijetu, top 10 najpopularnijih psa na svijetu i top 10 najljepših psa na svijetu. Kada su ovi psi dobar izbor za vas? Njemački ovčar psi su dobar izbor ako volite dresirati pse,
Dobar izbor ako vam je potreban pas čuvar. Dobar izbor ako želite nježnu i zaštitničko nastrojenu dadilju za dijete. I dobar izbor ako želite radišnog psa. Njemački ovčar psi nisu dobar izbor ako želite psića koji će biti prijateljski nastrojen prema drugim psima. Nisu dobar izbor ako tražite psića koji ne zahtijeva vježbanje i pažnju. Pogledajmo sada slike njemačkih ovčara. Slika štenca njemačkog ovčara. Slika odraslog njemačkog ovčara. Slika starijeg njemačkog ovčara. Želite li vidjeti više? Kako biste saznali više o njemačkom ovčaru, pogledajte članak koji sam izradio za vas s detaljnim opisom njemački ovčar pasmine pasa. Link je u opisu videa. Ako vam je video bio koristan i dobar, kliknite like i pretplatite se kako ne biste propustili nove u budućnosti. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!